Dobro večer svima, Balint Varga, 8 .4. 2019. 8 sati i kaže da se čuje za 10, znači ništa ne moramo mijenjati. Evo, prošlo je točno 7 dana kako sam se vratio iz Dubaja, još uvijek me muče sinusi od ponedeljka, oni koji su pokušali razgovarati sa mnom vidjeli su da to malo teže ide. Onih 6 sati u avionu i ona malo jača klima je učinilo svoje, tako da je bilo malo žestoko ovih 7 dana, stvarno, ali ide, ide na bolje i, i bi, bit će dobro. Danas ćemo održati webinar kao i svaki ponedjeljak, neće biti tako dobar kao prošli ili pretprošli jer moji pomoćnici Kristijan i Atila to odlično rade, ali evo barem jednom mjesečno da odvojite vrijeme pa morate i moj glas slušati. Ja sam pripremio za ovo ovaj večerašnji webinar nekoliko jako važnih informacija onaj koji prati našu Facebook grupu Skyway World, on je donekle u neke stvari upućen, a neke stvari ću malo i pojasniti kako ih ja vidim, i ja sam jako zadovoljan sa ovim projektom kako napreduje. Od 2014. godine kako je gospodin Junicki pokrenuo kompaniju, bit će malo više kažljucanja, a stvarno nisam puno pričao ovi sedam dana samo kratko e, jako sad su otvoreni sinusi ali još uvijek je malo e, to problem e, evo kaže moja supruga kreni već jednom nemoj pričati o sinusima e, pričaj nešto konkretno da ljudi tu ne stoje sjede neko na mobitelu možda zaustavio se, parkirao u auto da čuje neke vijesti, a ja ovdje pričam neke baljezgav, neke gluposti. Evo. Eto, bar sam nasmijao suprugu. Inače, ona sluša svaki moj webinar, uvijek je tu pored mene. E, ona je prvi top ekspert u našoj regiji i eto, tako da, e, e, tu je ona sa nama, ja koju možda ne vidite, uvijek i daje savjete i opomene, tako da, da je, da, jesi kritičar si, da, napisala je lijepo da, da je kritičar, eto, pozdravlja vas sve, hoćeš i ti pozdraviti, neće, jede jabuku sad, neće pričati. Evo malo šale da izgubim ovu uh, tremu uh, pred webinar. Inače, evo, 81 osoba, super. Drago mi je da smo, eto, pozdravljajte iz Slovenije. Drago mi je da smo ponovo skupa. Puno smo putovali prije dva tjedna, ona turneja isto učinila svoje 2650 km 7 dana 6 gradova. Ali drago mi je da smo odradili eto, čakovec, Split, Ljubljana Zagreb, Pula, Rijeka. Sve smo odradili opet sam vodio pomoćnike za vožnju za pripremu, nosače. I ovako kada u timu radimo onda je to super, onda naravno možemo biti i najbolji sa Laslom često razgovaram i eto je iz Osijeka, Vranja, Beograda, pozdravljaj svi. Sa Laslom, našim sponzorom iz Mađarske često razgovaram i jednostavno najbolja smo ekipa, najorganiziranija i radimo evo, koliko je u našoj mogućnosti. Dobivat ćemo sada nove predavače, Miroslav je fantastično predavanje održao u Osijeku, kad sam ja bio u Kristijanu u Subotici prošli puta, kad sam bio odsutan i to je odlično. Sada za 15. idemo Ljubljana, 16, ne, 15. je Zagreb, 16. je Ljubljana i onda 18. idemo u Makedoniju, 5-6 gradova, tako da pred Uskrs ćemo odraditi gotovo čitavu Makedoniju. I mislim da, ne mislim nego sam siguran da nitko od drugih organizacija ne radi na taj način jer jedan regionalni voditelj je dužan odraditi dva sastanka, a od toga budu jedan ili dva u praksi, a mi evo kao što vidite odradimo ih desetak nekada i petnaest zavisi kako koji mjesec uhvatimo. Malo u kada opet dođe ljeto, onda ćemo se baciti na webinare, ljudi odu na godišnji, i, i, e, tako da ne forsiramo. Odradit ćemo i Beograd, doći će na red, pozovite samo nove ljude, tako da nema problema. Vjerojatno ćemo suboticu i Beograd početkom petog mjeseca odraditi, jer sad ovaj četvrti je opet već pun i onaj zadnji tjedan isto imamo neke, neka putovanja, e, tako da ćemo početkom maja, odnosno svibnja, jel, odraditi i Suboticu i Beograd, zajedno sa Kristijanom, da se vidimo i da opet napravimo e, dobar posao. Što se tiče e, informacija, e, evo vidite gospodin Junicki, znam da ima danas među nama i novih ljudi, tako da sam ukomponirao sve novosti u ovu prezentaciju. Gospodin Junicki je 40 godina pripremao Skyway projekt i na našu sreću e, mi smo dobili šansu, neko već 2014. kada je osnovao kompaniju i holding, tako da u holdingu će biti naše dionice koje će izaći van na svjetsku burzu, New York i Tokio. I mi smo negdje oko 2016. Evo u ovo vrijeme u četvrtom mjesecu i saznali za Skyway i šest mjeseci nismo nimi bili aktivni jer nismo znali što je. Međutim, jedan belinski inotransvjetski sajam željeznica je učinio svoje nekolicina nas je otišla tamo i vidjela da su to pravi, prava vozila, pravi projekat, pravi živući ljudi. Nije neko napravio jedan program pa ajmo skupiti novce pa nestati kad skupi dovoljan broj. Ovdje je sve transparentno. Kompanija Skyway je imenovala tri kompanije koje se bave prikupljanjem financiranja, to je najpravilnije reći za ovaj projekat projekt a gotovo preko 450 milijuna dolara je bilo potrebno skupiti. Mi smo sada skupili blizu 400 milijuna i nalazimo se pred 14. fazom. Sutra imamo webinar za regionalne voditelje u 10 sati po našem vremenu, tako da ćemo vjerojatno možda dobiti informaciju kada će biti 13.3 faza, a nakon toga ide 14. faza, rekli su da će ovo biti kratka ta podfaza, i naravno promjena diskonta, ali bit će odbrojavanje u web uredu i, i onda... I onda ćemo znati kada se mijenja faza, opet će biti 5 do 10% jel? manji broj paketa dionica uglavnom ide, ide po, po planu, neke stvari su napravili prije vremena, puno novih vozila, znate da u devetom mjesecu počinje serijska proizvodnja, to je, to je nešto najveće što su mogli napraviti, znači ako ima temelja za serijsku proizvodnju, to znači da projekt kreće i da je kompanija spremna za sve ciljane projekte koje će biti neki započeti ove, godine, a neki već, u, makar u većem dijelu, izgrađeni kao šarđa u Dubaju ili recimo Tallinn u Estoniji, možda San Bernardino, koji su najbliži projekti za početak gradnje. Ali ne smijemo zaboraviti Istok, Aziju, Indiju, Indoneziju, Australiju i još tamo neke zemlje koje isto sve čekaju sa uperenim očima u Šarđi u Dubaju. Pa evo, mi smo se odlučili, nas desetak iz Slovenije, iz hrvatske da odemo u taj Dubaj da se i osobno uvjerimo još jedanput već smo se uvjeravali više desetaka puta ali sada smo i vlastitim očima vidjeli da se počinje graditi i koliko sam mogao slikati ja ću vam kasnije pokazati neke video snimke i slike sa tog gradilišta da se treba još puno raditi to je svakako istina ali kada dođete na jedan takav, jednu takvu tablu, da tako kažem, to je jedno ogromno područje. Vi ne možete vidjeti drugi kraj i teško je zamisliti da će se tu nešto izgraditi. Ali ako pogledamo Dubai prije 20 godina je bila pustinja, a sada živi po riječima taksista preko 10 milijuna ljudi. A ja bih rekao da ima još toliko turista jer dnevno više stotina aviona doljeće i dovodi turiste i oni su to izgradili fantastično, to su sve nove građevine, a 30% novih građevina se gradi, dano noćno se grade hoteli, visoke zgrade od 22 kata pa na više i to je, to je nešto stvarno veličanstveno. Svaka osoba koja ima mogućnost treba otići u dubai i vidjeti malo kako je to jeda je drugi svijet jeda nema malih automobila nema ništa staro sve je moderno sve je trgovine sve je kvalitetno markirana roba ali opet čovjek može naći nešto i za sebe a ako imate novaca za trošiti onda vam je to idealno mjesto jer ćete naći sve na jednom mjestu tim shopping centrima gdje možete hodati danima kada bi željeli obići recimo Dubai Mall je najveći shopping centar u Emiratima ili Emirates Mall on je nešto manji njega smo obišli neki 30% ali Dubai Mall ne znam jesmo smo 2-3% obišli a bili smo tamo 5-6 sati. Tako da e, mislim da je najbolje mjesto izabrano i dobiveno za našu prvu gradnju i to će biti jedan, jedan projekt koji će čitav svijet pratiti i sada već prate. Za dva-tri mjeseca će puno novih građevina tamo biti gotovo. Ali evo da, da ne duljem, ja bih vam sada odmah sve rekao, a rekli smo da danas traje 4 sata ovaj webinar, tako da moram malo razvući sve to mi smo bili već u ekotehnoparku u Marini Gorka to je u e, okolici Minska, evo čim sam rekao 4 sata neko je odmah zatvorio i pobjegao, jel? ali ja to e, volim tako malo da vas provodim da ne zaspite i da provjerim da li me slušate evo barem ta jedna osoba me slušala pa je odmah pobjegla jer on nema vremena 4 sata slušati ali, mada, moje grlo neće izdržati duže od pola sata, tako da se ne morate baš toliko brinuti. U Marini Gorka je dosta novaca uloženo, ove godine će isto biti Eko festival, nemamo još datu, vjerojatno početkom osmoga mjeseca, a Atila nam je stavio u našu Facebook grupu nekoliko slika, otvorena je ta šesta traka koja je, se radi sada da izdrži vozila koja mogu biti težine do 50 tona i kada pogledate jedan šleper koji danas vozi cestama mislim da najteži šleper ako se dobro sjećam još iz srednje škole smije imati nosivost, znači ukupna težina 40 tona, jel? jer uništavaju asfalt. A ovdje nam junitski priprema za 2-3 mjeseca bit će gotovo, gotova, gotova trasa koja može do 50 tona, a prevozit će se čak i unikont. To je onaj ISO standard kontejnera što se prevozi na brodovima i Junitski se prilagođava sadašnjem transportnom sustavu i rješava probleme. Dakle, ulazi, Skyway ulazi na mala vrata i rješava postojeće probleme koje dosadašnja tehnologija nije mogla riješiti. Isto tako znači zagušenost čepove u gradu, i e, sigurnost, znači svaki dan e, slušamo na vijestima kako ljudi pogibaju, e, pa i u avionskim nezrećama, jel? evo, baš smo sa Boeingom 737 letili u Dubai, a dva takva su pala jer imali su jedan e, problem e, sa uzgonom, znači e, lažne podatke je kompjuter davao i automatski e, pilot je dobio lažni, lažni, podatak i smanjio je, spustio je ovaj, kljun aviona i na, na, taj način su oba pala. Jel? Tako da to se događa svugdje, a ono što je bitno kod nas da je tu maksimalna sigurnost jer nema doticaja sa drugim vozilima i ne leti zrakom nego je baš na tračnicama i to je nešto fenomenalno. Naravno, ima tu sličnih projekata u svijetu što se grade. U Dubaju recimo Metro, on, je isto, on nije ispod zemlje, znači nije građen u pjesku, nego je iznad zemlje, ali je opet to puno skuplje u odnosu na Skyway i to je naša velika prednost. Ovdje su završni radovi u Marini Gorka i lijepo je vidjeti. A Junitski je rekao nedavno ovih dana da sve, svu tehnologiju koju žele isporučiti moraju oni kod kuće u Marini Gorka isprobati, testirati i onda to može znači ići dalje. Mi smo se tu u Marini Gorka i vozili, mnogi od nas, tridesetak nas je bilo prošle godine, a ukupno je bilo oko 5000 prodani karata i negdje polovica se taj dan 8.4. mogla i provozati sa nekim od ovih vozila. Dakle, Skyway je jedno jedinstveno prijevozno sredstvo odnosno kompletan sustav. Dakle, mi moramo izgraditi i trasu, sve te šine, vidjeli smo sada malo prije, više različitih vrsta, znači mogu i visiti vozila, mogu ići na tračnicama, a velika je prednost ta što troše vrlo malo energije, svi su na električni pogon i imaju veliku sigurnost jer nemaju doticaja sa drugim vozilima i to je jedna od najvećih prednosti. Jel? solarne i vjetroelektrane, već tamo u Dubaju se gradi, znači na taj način da se ide na samo i da ne ovisi o vanjskom, vanjskoj električnoj mreži. Naše tvornice sada je jednom već proširena, a u osmom mjesecu ova treća zgrada će biti gotova i tu počinje prva i serijska proizvodnja. Tu će krenuti i proizvodnja Unimobila, to je vozilo za električni pogon, a ovo je u tvornici, vidi se kako za sada ide malo serijska proizvodnja, znači do kraja 8. mjeseca i u 9. mjesecu kreće ta veliko serijska proizvodnja ili masovna proizvodnja, kako Rusi kažu. Uredi u Minsku, ovo im je treći ured, imaju jedan ured u Dubaju, tamo nismo otišli, nismo se ni sjetili, ali u Šarđi gdje se gradi jedna zgrada će biti znači ured. Gospodin Junicki je ove godine, prošle godine, u stvari 2018 predstavio i najbrže vozilo koje je juri 500 na sat. Mi smo bili tamo u Berlinu, tako da smo mogli vidjeti izbliza. Sjesti u njega i tri dana, dok koliko je četiri, trajao taj, taj show, odnosno sajam. Stalno je bila gužva, mi smo zadnji dan bili, ali i zadnji dan je isto bila velika gužva ali uspjeli smo eto malo uslikati i usnimiti. A to vozilo će se testirati sada u Šarđi u Dubaju na brzine 350 i kasnije do kraja ljeta do 500 na sat. Unimobil je obično vozilo koje vozi na asfaltu, predviđen je kao gradski automobil koji može neki 170 km prijeći sa jednim punjenjem, ali to će još poboljšavati, ciljem je da prelazi do 300 km, a to će onda već biti i vozilo za međugradski promet i ima opcija za invalide, tako da sa jednim daljinskim spusti se zadnja rampa i osoba sa invalidskim kolicima može pristupiti vozačkom ili suvozačkom sjedalu bez ičije pomoći. Još uvijek traje anketa gdje možete dati preporuku za dodatnu opremu ili za čak i cijenu koja bi bila najoptimalnija, a ja vjerujem da će se pred kraj godine moći već početi i naručivati. Znamo koliko danas automobilska industrija, ali gotovo sva, ulaže u električna vozila. Tamo u Dubaju smo se vozili taksijima, pa mislim da je 80% taksija ima nisu električni, iako ima i električnih nekoliko, ali su hibridni, tako da svi idu sada na to. Imamo i naš dron koji može tri putnika prevoziti i 700 km radijus kretanja, i može tonu i pol tereta prevoziti i postavljati znači raditi na zadnjim informacijama. Nećemo ići sada u šestom mjesecu u Dubai zato što nemamo informacije kada će proraditi, tako da ćemo sačekati službeni izvještaj. Tak da se ne morate sada spremati. Možda će to biti 9. ili 10. mjesec jer 6. i 7. mjesec su tamo vrućine do 60 stupnjeva i to je onda jako teško za one koji nisu navikli. Skyway je pripremio mnoga vozila koja su sada već i certificirana, koja su spremna za serijsku proizvodnju ja ih sada neću ovdje nabrajati ali oni su većinom znači već istestirana i dobili su certifikate i e, znači od 9. mjeseca bilo koje od ova vozila mogu se početi proizvoditi serijski ono što će biti interesantno znači ove godine predstavljaju i evo to je Junicki isto neki dan spomenuo da se radi unit koji će prevoziti 300, a kasnije još veći do 500 osoba. To će biti najveće vozilo i direktna konkurencija svim onim levitirajućim kineskim, japanskim željeznicama. Razni oblici stanica, okretišta koje će se graditi na, u, u čitavom svijetu. Tako da ima i znači različitih oblika. Onda novost je još da su počeli znači pripremati za luke. Prva luka će biti u Šarđi u Dubaju, zatim Abu Dhabi i u Talinu u Estoniji. Tu se rade znači luke da brodovi mogu pristati i sa ovim unikontovima će se raditi utovar i istovar ovih kontejnera i na taj način rasteretiti te luke koje mogu primiti ako treba i do 100 brodova, a potrebno je oko 17 sati za istovar jednog takvog velikog teretnjaka. Evo to su. Onda imamo 17 svjetskih izložbi na kojima je Skyway bio prisutan, gdje se predstavio svijetu. Evo tu smo bili naša ekipa dio je, ekipe u Berlinu prošle godine u 9. mjesecu. <tosim> Zatim ciljani projekti, samo ću kratko o njima jer smo već puno pričali. Ovo je Gent u Belgiji, znači u Europi. San Bernardino, on kreće sada financiranje. Našega dijela, to je projekt koji će koštati oko 130 milijuna eura i Skyway će tu sudjelovati do 50 milijuna eura. I mislim da ove ovaj dana pripremaju i dobit ćemo uskoro i mogućnost, znači ako netko bude želio financirati u ovaj projekt, tu će se raditi dva hotela, restoran, radit će se Skyway trasa i možda čak budu i neku vrstu žičare radili na nekim terenima ali to ćemo dobiti uskoro sve konkretnije informacije što se tiče šarđe Husan al Mahmoud je generalni direktor koji vodi taj to područje od 175 hektara i Tamo je predviđena gradnja za 200 svjetskih inovativnih kompanija i tu je Skyway započeo prvo gradilište. Otprilike, nama je trebalo, mi smo bili tu na južnom dijelu Dubaja, oko 45 minuta, unajmili smo jedan autobus sa 10 mjesta i onda smo otišli u taj dio Šarđe. To je u stvari jedan novi dio e, Dubaja, dakle baš se izađe iz grada, taj sjeverni dio, i onda tu počinju, ima već jako mnogo e, zgrada, odnosno dijelova grada koji su izgrađeni i tu već ljudi žive u tim nepoderima, a ovaj dio će biti taj inovacijski centar. Dok jednostavno ne odete tamo, teško je e, zamisliti, koliko je to veliko i koliko je to, to prostrano moderno i sve. I stvarno tamo se toliko toga gradi i radi da ja nisam nikad vidio tako velika gradilišta. E tu smo mogli doći. Tamo je sve ograđeno i sve su, sve su gradilišta okolo. Autobus nam je stao tu u ovom dijelu i onda smo mogli pristupiti tom gradilištu o, iza ovoga znaka inovacijskog centra. Evo, ovo je slika koju sam najbolje mogao približiti, jer to je negdje oko 80 do 100 metara bilo od tog gradilišta. Uglavnom, vidi se u daljini ova jedna zgrada koja je skoro već gotova, i ovdje još pet gradilišta, znači temelja tih inovacijskih centara, a ovdje ovo je kao neka nacrešnica, tu će biti onaj, oni stupovi i tu će raditi. Oni su rekli da kada je sve pripremljeno, praktički u jednom danu mogu 10 km napraviti. I meni je malo bilo kako će do 15.5. biti predano ovo od strane izvođača, ali evo Junicki je rekao da je neko službeno predstavljanje, predanje, predavanje tog gradilišta, barem tog dijela, da će biti završeno oko 15.5. I baš sam gledao na četu za regionalne voditelje Isto se spominje i bit će tamo taj seminar u Dubaju i onda će sudionici tih seminara, oko 70 ljudi će biti, će e, ići na to e, gradilište. Ja sam donio čak i pjesak sa tog gradilišta, e, nisu me ništa pitali na avionu, e, tako da imam, evo, e, imam, imam pravi, pravi dokaz. Da, da sam bio tamo evo ovdje se vidi ovako izgleda ako ne približite uglavnom to je jako veliki prostor i stvarno ima puno puno tu za raditi oko 30 radnika je tamo radilo vidjeli smo na slikama da se radi tu i noćno sada se dižu, jer tu su radili i podrume, dakle nisu samo temelji i sada se diže znači prvi kat i ne znam drugi koliko će biti. Evo ovo je isto jedna malo bliža slika, ovo nisam ja slikao jer nama ova dvojica radnika što su bili tu, oni su u stvari bili kao neki čuvari i jednostavno ne daju, ne daju da, da se uđe tamo, da Vjerojatno da ne smetamo tim ljudima, ali evo, neko je službeno bio tamo, tako da imamo i neke bliže slike. Uglavnom, ja mislim za dva mjeseca ako neko ode tamo, da će puno zgrada moći vidjeti, slikati, ali ne trebamo se plašiti jer stalno neko ide. Evo, dok sam ja bio tamo, su mi se dvojica javila. Koji su evo, išli poslom ili turističko u Dubaji i onda su i oni isto otišli. Tamo da to malo poslikaju. Ima i ovaj video što sam e, snimio. Ne znam jeste ga evo, ovo su vidjeli. Gradilišta. E, evo, ja ću ga pustiti malo zapinje zato što je malo Ovdje vidimo neke kvalitetnija slika. Ali malo bolje će predočiti ovu sliku onaj koji je na mobitelu možda neće vidjeti ovaj video ali na youtube kanalu je tako da možete kasnije to i malo bolje na miru pogledati evo tu su naši suradnici iz Slovenije uzeli smo taj autobus 250 eura je koštala ta vožnja ali evo, bili smo tamo i što je najvažnije znači uvjerili smo se i vlastitim očima da, da se radi i gradi evo ova slika noćna rade mnogo gradilišta tamo u Dubaju i noću se isto tako radi ta šarđa kada bude izgrađena već krajem ove godine jer u 2020. godini znamo da će biti tamo jedan veliki ekspo, a upravo šard će biti kao prezentacijski park gdje će predstavljati znači mnogo nove tehnologije i ovako će izgledati, znači puno građevina i kod nas, kod nas se naravno ne radi sa tom brzinom i e, bit, će, bit će puno toga za vidjeti za nekoliko mjeseci. Mi smo planirali šesti mjesec ići, ali ja predlažem da kada budu oni pustili stazu, znači u pogon, i kada du, budu dobili dozvolu da javni prijevoz može ići, da onda idemo. Jer nema smisla da sad dođemo tamo pa da slikate da vidite a najvažnije znači sjesti i provozati se sa ovim vozilima, jer mislim da je to najvažnije za svakoga, tako da vjerojatno ćemo onda 9. ili 10. mjesec kad se malo temperatura spusti ispod 30 stupnjeva, kada budu, znači, budemo i mi europljani moći podnositi te temperature. Prošle godine je u Dubaju RTA, to je Ministarstvo transporta Dubaja, na svakom taksiju se nalazi taj RTA i oni imaju negdje 19% godišnjeg, godišnjeg budžeta, to je oko 25 milijardi dolara, će potrošiti u sljedećih 10 godina, znači izdvajaju toliko za izgradnju autonomije. I to je nam najvažniji projekat, jer Skyway će većim dijelom raditi to. Oni su se uvjerili da je Skyway tehnologija jako moderna, povoljna i zauzima malo prostora. Dubai je novi grad, ali već nema dovoljno prostora. Tamo su sve autoceste i to više njih e, paralelno, e, negdje ima i čak i osam traka u jednom smjeru, osam u drugom i jednostavno nema dovoljno a, prostora da se izgrađuje još autocesta. Jesu one već i na drugoj razini, tako ima svega, ogromno je to područje, ali e, ovim sa Skywayom mogu puno toga riješiti. Ako nema milijun taksija u Dubaji, onda nema ni jedan. To su rijeke automobila kad vas kupe u shopping centru i dolaze, odlaze. Nije skup taksi od 9 do 15 eura. Smo plaćali jednu vožnju 15-20 minuta i svi se voze sa taksijima, ali ima i ti manji autobusa koje voze iz hotela, a upravo je to ključno da se krene sa jednom takvom autonomijom i da se rastereti znači taj promet na asfaltu. Inače, Emirati, iako posjeduju toliko nafte, oni idu na to da 100% prebace sve na obnovljive izvore energije i gradi se izuzetno puno solarnih elektrana. A evo ga, ovo je vladar Dubaja, Mohamed bin Rashid al-Maktoum ima 69 godina, njegov sin je pored njega, on je Hamdan bin Mohamed, ima 37 i on je prestolo nasljednik. Inače, Mohamed je većinski vlasnik i Burj al-Kalife, to je najviša zgrada na svijetu, 828 metara, i Burj al-Arab hotela koji smo isto posjetili, a u svakom hotelu, pa evo i u Atana hotelu gdje smo mi bili, su njihove slike, znači ovo je vladar, u sredini ovo ne znam tko je, a ovo je prestalo nasljednik. Ovo je možda, e, nisam gledao, možda vladar Abu Dabija i predsjednik Emirata, pa je vjerojatno on na sredini, eto to ću provjeriti. Uglavnom, e, na jako mnogo mjesta reklama, a u svakom shopping centru su njihove slike, i nema te osobe koja ne, ne zna te vladare. Ali, evo, toliko su profesionalni taksisti i trgovinama prodavači, e, niko vas ne želi prevariti, niti razmišlja o tome. E, tako da je, što se tiče turistički, jedno jako, jako e, dobro mjesto. Samo kažem, treba ponijeti nešto novaca, ne možete ići bez kreditne kartice tamo. RTA je potpisao memorandum o razumijevanju sa Skywayom i u sljedećih 11 godina će Skyway kao Green Tech firma tamo registrirana u Emiratima raditi, znači izgrađivati različite projekte širom Dubaja i kasnije i Emirata već ove godine bi trebali početi raditi znači i ove ostale projekte. Oni će tamo biti pod bendom, brendom Dubai Sky Pod vozila i Unicar i Unibike će biti osnovni, ali ići će kažem i Unibusevi sa 6, sa 300, kasnije i sa 500 putnika koji će povezivati gradove u Emiratima. Na ovoj slici možemo vidjeti RTA da je radio reklamu na Twitteru i na svom Instagram profilu. Da, znači baš Skyway tehnologiju su reklamirali i jako mi je drago da su upravo tamo, znači da tu možemo početi raditi. Skyway će raditi još i pametne gradove poput ovoga projekta u Abu Dabiju, nisam dobio još nove informacije, ali Junicki je rekao da je sada jako <coughs> zaokupljen sa projektima u Emiratima, baš tako je rekao, tako da vjerojatno se puno radi u ovom dijelu. Inače, mi smo taj četvrtak 28 čini mi se bio baš došli, a taj dan je junicki putovao nazad u Minsk jer petak i subotu su imali pregovore u vezi promjene diskonta i još neke delegacije sa kojima se htio susresti tamo, tako da je možda za taj jedan vikend i je otišao i vratio se nazad poslije u Dubaj jako mnogo projekata imamo u Emiratima koji se pripremaju i traže se građevinske dozvole i oni će ove godine već mnogi biti pokrenuti tako da zato su i najavili da je moguće da iduće godine već nam isplate nešto od dividendi i ako krene još dva tri projekta onda možemo već očekivati svakako jel i prvu našu dividendu od koga se, od čega se nećemo obogatiti ali svako voli dobiti prvu dividendu. <gled> Još mnogo projekata, sada sam opet čuo ovih dana za, da se spominje posebno Moskovski projekt, pa San Petersburg, a ovaj veliki mega projekt od 8500 km koji će protezati do Vladivostoka će biti jedan veliki svjetski projekat. I naravno sve ove zemlje, vidjeli ste da je Peru opet poslao svoju delegaciju ovih dana, onda u Brazilu eh, imamo ljude koji su spremni financirati eh, projekte jedan projekt od 2,5 milijarde i ozbiljno se eh, priprema. Eh, tako da ima ima, ima Skyway pune ruke posla. Eh, jako smo blizu toga da se napravi. <hle> eh. Samo da vidim, imamo još jednu informaciju, zaboravio sam reći. Skyway priprema jedan, jedne partnerske alate i to će biti ovih dana implementirano u back office-u, tako da će pomoći onim ljudima koji žele raditi karijeru, a bit će nove prezentacije, posjetnice i razne alate, a sada su objavili da se, su moguće investicije iz svih zemalja u svijetu osim SAD-a. Dakle, čitav svijet, ja nisam sada testirao iz Indije, iz Australije, Japana, pa ako imate tamo suradnike, evo oni su objavili da može znači čitav svijet investirati u Skyway, to je odlična vijest. Što se tiče investicije, evo možda još jednom dva put budemo mogli pokazati ove tabele. Mi radimo crowd investing, znači financiramo jedan projekat i zato je uvijek pravilno reći da, evo baš da kažem, službeno kako su oni predložili. Znači, evo, samo da ovdje nađem. Da, investitor vjerovnik daje zajam na 3 godine uz stopu od 4% uloženog iznosa po ugovoru o zajmu dužnik će otplatiti zajam dakle Skyway vama jamči da će nakon 4 godine ako vi zatražite novac dobiti nazad vaš novac uz 4% godišnje kamate i to je opcija za partnera investitora dakle sa vrlo malim rizikom ako ne želite, onda postajete pretvara zajam u dionicu društva i onda postajete suvlasnik i onda imate možete računati na sve prihode, prihodi su dividenda ili prodaja vlastite dionice. I zato oni uvijek kažu da ne reklamiramo prodaju dionica, jer mi u stvari ne prodajemo dionice, nego financiranje registracija paketa, kupovina paketa dionica koji će postati dionice, dakle na, na, taj način da govorimo službeno. I na taj način jel, znači, investitor dobiva tu dobit. Kod nas funkcionira da investitor se registrira preko Skyway Kapitala, Skyway Kapital prebacuje sredstva jednom mjesečno u GTI, to je matična kompanija, koja ulaže u razvoj, proizvodnju, ispitivanje, promociju i tako znači je nastao Skyway. A mi kasnije kada promijenimo, mi već imamo potvrde, imamo certifikate, kada promijenimo to, kad nam kompanije promijeni u dionice, onda raspolažemo sa njima. Sada još uvijek imamo ove pakete. Po mojoj procjeni oko dva tjedna bi mogli imati ove pakete. Znači za 1000 dolara Inotrans paket 37.000, drugi put kad kupite dobiti 46.000, a treći ili više 55.000 dionica. Brzi start paket je 2 mjeseca po 300 dolara, 21.000 dionica ćete dobiti od kompanije. Dječji paketi su 65 dolara mjesečno na 9 mjeseci, 22.000. Imamo još i za kraj jednu jako važnu informaciju, ali to ću reći posle ovih paketa. studentski paketi su 150 dolara mjesečno, 9 mjeseci, 53 tisuća. Premium pakete imate od 25.000 dolara jednokratno, gdje imate 1.450.000, pa 50 milijuna 50.000 dolara, 100.000 i 150.000 dolara, gdje dobijete 9.750.000 dionica. Ili mjesečno plaćate 500 dolara za 235.000, još uvijek jako aktualni paketi, mjesečno 1.000, 2,5 i 5.000 dolara mjesečno. Startni paketi su najmanji od 25 dolara mjesečno, znači rađen za umirovljenike, za studente, gdje će dobiti 7000 dionica. Ako jednog dana dionica bude 10, 15, 20 dolara, čovjek će se moći osigurati stambeno pitanje ili kupiti neki dobar auto. Dakle, i najmanji paket će za 3 do 5 godina donijeti e, lijepu imovinu. Zatim 50 dolara mjesečno, 500 dolara ukupno, 15.500, 100 dolara mjesečno, 35.000 i 200 dolara mjesečno, 78.000 dionica ćete imati. U tablici možete kupiti najmanje pakete od 15, 30, 50 pa sve do 5.000 dolara. Ako netko želi, Može si za 10 dolara naručiti original certifikat koji će vam biti poslan na kućnu adresu i bit će vam poslan između 2 i 6 tjedana. Sve ovisi kada oni šalju na štampu i šalju vam iz Moskve direktno na vašu adresu. Londonsku i Tokijsku burzu se planira izaći, dakle ne New York, ne, ne žele za sad ništa s Amerikancima, tako to je dvije burze i to stoji i dalje. Po riječima našega člana upravnog odbora Vladimira Maslova, ovo je službena informacija što se događalo 2014. da to sve ne nabrajam, od 2019. do 2021. znači završetak svih certifikata, to znači homologacija, dobivanje dozvole za javni prijevoz svih vozila, eh, eh, gradnja ciljanih projekata, razvijanje tehnologije Skyway, ona će se i dalje uvijek će se razvijati, i u ekoparku u Marini Gorka i u inovativnom centru u Šarđi u Dubaju, izlazak na ICO i IPO, znači izdavanje tokena i izlazak na vanjsku burzu. Tako da sada možemo očekivati od ove do 2021. godine izlazak na svjetske burze. Ono što je nama sada jako bitno, pitanje je, glasi, da li dionice promijeniti u tokene? To je jedan veliki upitnik, da ili ne. Evo ovako, onako kako ja vidim sada token, ja ne bi volio dati nekome savjet jer nisam 100% upućen u to ali kako ja vidim, najbolji savjet bi bio da imate minimum 1 milion dionica i minimum 20 tisuća tokena. Pa evo, Daliboru koji je pitao u našoj Facebook grupi, evo to je moj odgovor za njega. Ali ako dam takav savjet, šta će on meni reći za to? Otkud njemu novaca za milion dionica, jel? Ali evo, to je moj savjet, to je za njega najbolja opcija. A drugo je koliko ko može ima mogućnosti i treće koliko želi investirati i riskirati. Tako da svako sam odlučuje. Ja ne mogu vama reći da vi uplatite 500 dolara ili 50 000, jer niti to želim, niti, niti bi to mogao reći. Dakle, svako zna šta može. Šta je bolje? Ako neko ima više dionica, ne znam, milion ili više, onda mu 100.000 dionica ne znači puno i to može bez problema zamijeniti sa tokene. Ali ako ste stupili 80.000 dionica, pa sad to želite zamijeniti u tokene, ja ću prvi reći, nemojte to uraditi. Ako će dionica na svjetskoj burzi, recimo Tokio ili London, biti 1 dolar, to je 100.000 dionica ako danas želite kupiti 100.000 dionica, treba vam gotovo 3.000 dolara. Ako token krene u prodaju, bit će 50 centi. Znači za 100.000 dionica možete zamijeniti za 2.000 tokena, to je 1.000 dolara. Vi ste 100.000 dionica prodali za 1.000 dolara, mislim da to nije dobar posao. Ako ste ranije kupili kad je bio veći diskont, onda ste možda za 100.000 dionica dali 500 dolara ili, ili 200, ne znam, zavisi kad je kupljeno. Onda imate računicu financijski i to je ok. Zato ja mislim da onaj koji ima 200-300.000 dionica može zamijeniti ali nešto sitno, ali nemojte veći dio. Evo, to je moja preporuka da bi. SkyWay token dostigao cijenu dionice SkyWaya na burzi, treba biti 50 dolara jedan token. Tko garantira da će za 2-3 godine biti token 50 dolara? A tko kaže da neće biti 500? To je pitanje otvoreno. U svakom slučaju, token će biti ove godine slobodan za promjenu u dolar ili euro. Ali koja će cijena biti, to je sada jako veliko pitanje. Mi dobijemo puno informacija da će se taj token mijenjati, da će dobivati dividendu od ciljanih projekata u tokenima. Jel token je bit će na kripto burzi i njega ćete moći na hit BTC-u, na Binance, uvijek zamijeniti u Bitcoin ili u neku fiat valutu. Jel? Znači u trenu 3-4 klika miše mi vi zamijenite. Dionice ćemo moći tek preko brokera prodati na burzi ako, ako želimo. Zvanična informacija, pa evo, ako je Maslov rekao da je u planu od 2019. do 2021 onda je to zvanična informacija. E, tako da, ja, to je službeno bilo znači stavljeno na, e, na službenom webinaru je bilo. Jel? Evo tako da svako to može e, sam sebi izračunati i da vidi e, da li mu se isplati. Evo mi imamo dva računa, supruga je ja, ja sam kod sebe zamijenio, kod nje nisam. E sad, do kraja četvrtog mjesecu ćemo vidjeti da li ćemo zamijeniti ili ne. Tako da, evo, i ako imamo više dionica, dakle nije, nije problem, ne mora biti točno, tako je, nije to sada označeno da sigurno izlazi, nego da je u planu da se izađe van na svjetsku burzu, jel ne pomjera se, nego se kaže da planiraju od 2019. do 2021. Dakle, nikada službeno firma nije rekla da izlazi taj i taj datum. Kad to budu rekli, onda će izaći van na burzi. Sa tokenima će znači financirati transport ciljane projekte, solane elektrane, ove pametne kuće, razne tornjeve, blockchain platforma. Sad, blockchain platforma vlastita će biti i jedinstvena jer moraju mnogo toga ukomponirati tako da se to ovaj mijenja. I sada imamo šansu da budemo dio toga i jesmo već dio toga, svi mogu odlučiti koliko će sudjelovati sa ovim za kraj na zadnjem slajdu imamo još jedan slajd ću objasniti odnosno jednu, jednu istinitu priču ću ovaj reći znamo da alibabine dionice on je imao velikih problema godinama je prodavao davao je milion dionica za 100 dolara tako da skupi novce da pokrene tu internet trgovinu i mnogi mu nisu vjerovali na jako mali broj ljudi je sudjelovala. Kad pogledate sada, Jack Ma, ova žena na fotografiji, je Tong Wen Hong. Ona je dobila posao u Alibabi prije 16 godina da radi na recepciji. I kad je Jack Ma distribuirao dionice tvrtke, dao je 0,2% i rekao da će kada tvrtka izađe na burzu, koštati Tvrtka, kao tvrtka, više od 100 milijardi dolara. I on ju je zamolio da ostane u tvrtki i ako ne ode, ona će dobiti 100 milijuna dolara kada Alibaba izađe na svjetsku burzu. I gospođa je čekala nekoliko godina, ali Alibaba još nije izašao na burzu. I 2004. godine je pitala kada će izaći na burzu. I Jack mu je odgovorio uskoro. 2006. ponovo pitala, a Jack Ma je ponovo odgovorio da uskoro. I tada gospođa već je bila razočarana i nije vjerovala da će dobiti 100 milijuna, ali kad je Alibaba u 9. mjesecu 2014. izašla na njujašku burzu, dionice su vrijedile 245,7 milijardi dolara. Znači umjesto 100, 245. I tada gospođa bivša recepcionarka, trenutno je podpredsjednica Alibabe i primila je 320 milijuna dolara prihoda. Evo, to je istinita priča koja se dogodila, a mi smo tu investirali, mi samo trebamo imati strpljenje. Vidimo da se junitski ekipa koja sad već broji preko 1500 ljudi zaposleni u kompaniji, svi se oni trude uz određene probleme koje mi ne moramo ni znati, ni vidjeti, niti razbijati glavu. E, nama ostalo još te dvije faze da se rasprodaju, koje će se svakako rasprodati ove godine. bilo mi kao mali investitori, bilo da će ući veliki investitori, jer tih 60 milijuna dolara je ostalo samo da će da se rasproda. Možemo biti dio jedne velike povijesti i kao što je Alibaba, kao što su neke druge kompanije koje su nastale iz ničega, pa evo i Skyway. A Skyway će imati izuzetno puno ciljanih projekata, više stotina, više milijuna kilometara i ja opet kažem da i sada je dobro vrijeme još za investiciju. Naravno, svako neko odluči koliko može i koliko želi znači najviše svoje mogućnosti ne smijemo pretjerivati a zaozvrat ćemo imati biti suvlasnici u ovom jednom velikom mega projektu toliko od mene za večeras sve što sam skupio informacija ja sam vam rekao i nadam se da evo, dobili ste sada iz prve ruke, da ste dobili nešto novo informacija. Ja znam da svi pomno pratite što se događa i na netu, pa je teško danas reći nešto pametno. Ali evo ako sutra budem znao za ovu sljedeću podfazu, onda ću mu odmah objaviti i u našoj Facebook grupi, tako da dobijete i tu informaciju. Hvala vam lijepo na pozornosti i ugodnu noću želim.